Zlatkovića nagradao radno skijanje kada se jave, a uskoro će to početi i za treće razrede, možete se javiti ovdje na platoru glavne tribine. Treći razredi koji su stigli, možete se javiti tijekom Zrnikića, student Vršović 13.60.300, možete se javiti. A imamo proglašenje 600 metara muški prvi razred, Jurica Manarić, Nikola Zlatić i Luka Vukovaković. I prvak.